Nastavljaju se prepucavanja oko kapitalnog projekta izgradnje Pelješkog mosta. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković izjavio je kako Hrvatska gradi Pelješki most na svojem teritoriju i da gradnjom mosta nisu ugrožena prava susjedne Bosne i Hercegovine. Naglasio je kako će Pelješkim mostom sigurnosno osloboditi Neum i spojiti svoj teritorij, pa će od toga imati koristi obje zemlje. Društvo turističkih vodiča Dubrovnik i dalje organizira besplatna vođenja za građane po gradu i to svake subote u 10 sati s polaskom Spila. Bitno je istaknuti kako će ova hvalevrijedna akcija trajati do kraja veljače. Najboljim studentima sveučilišta u Dubrovniku sutra će biti uručene A državne stipendije za akademsku 2017-2018. Godinu. Stipendije će uručiti rektor Nikša Vurum u rektoratu sveučilišta. Kazalište Marina Držića u tjednu pred nama na repertuaru izvodi komediju U furestoj smo zemlji, i to 10. i 11. veljače u 20 sati u Teatru Bursa. U furestoj smo zemlji je tekst Matka Sršena, koji je ujedno sam autor i režirao. U podjeli su Mirela Brekalo-Popović i Marija Šegvić, čiji odnos majke i kćeri će vas nada sve zaintrigirati. Na programu Dubrovačke televizije u srijedu ne propustite pogledati obrazovno-dokumentarnu emisiju Tragom starine s početkom u 20 sati i 25 minuta. Sve ove, ali i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.